situaciji vrlo visoke incidencije COVID-a, kako smo imali do nedavno, i mladi također imaju šansu završiti u bolnici i na respiratoru, isto kao što i odrasli, samo rijeđe naravno, ali to što je neko mlad ne znači da neće imati teški oblik bolesti, a možda čak i umreti. U ostalom, znamo svi da umiru od COVID-a najviše starije osobe, ali ima i pojedinih slučajeva da su mladi ljudi umrli. To je jedan razlog radi zaštite samih mladih ljudi. A drugi je taj to što oni koji su necijepljeni, neovisno o dobi, predstavljaju rezervoar osjetljive populacije unutar koje se virus može stalno seliti s čovjeka na čovjeka. Znači, kontinuirano može biti prisutan u populaciji ako ima dovoljan dio osjetljivih u toj populaciji. I ako da mi procijepimo sve stare ljude koji imaju povećan rizik od smrti nakon COVID-a, jedan mali dio će opet ostati nezaštićen jer cjepivo nije 100%. Zašto? Cjepivo pruža, kažu, za ova messenger RNA cjepiva da pružaju nešto preko 90% zaštitu, a za ova vektorska cjepiva preko 70% zaštite. Zaštita od teških oblika smrti je još nešto više, znači recimo oko 95% zaštita od smrti, ali to znači da opet 5% ljudi koji su cijepljeni ipak bude nezaštićeno. I onda ako kontinuirano imamo cirkulaciju virusa u populaciji među mladima, kad će neko od tih 5% koji nisu zaštićeni, a stari su i imaju potpuno veći rizik od smrti, će preći i na nekog od njih infekcija i ljudi će teško boljeti i umreti. Tako da zapravo to cijepljenje mladih između ostalog ima i funkciju postizanja visoke razine kolektivnog imuniteta koji onemogućava zapravo slobodnu cirkulaciju virusa u populaciji. Tako, znači to su dva glavna argumenta za cijepljenje mladih. Mladi mogu oboljeti teško i drugo doprinose, ako su osjetljivi i necijepljeni, doprinose cirkulaciji virusa u populaciji, ako se cijepe, doprinose kolektivnom imunitetu.